Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite još jednu Ekoformu. Evo što vam donosimo u današnjoj emisiji. Brojni mještani, udruge i djeca sudjelovali su u ekoakciji čišćenja okoliša uz rijeku Žrnovnicu. Odaziv je bio nikad veći, a otpada nikad manje. Plastika u moru postala je gorući problem. Akcija čišćenja podmorja održana je u Stobreću i to u sklopu hvalevrijednog projekta Ronjenjem za čisto more. Pogledajmo zajedno kojeg otpada ima najviše. Brojni projekti se provode u gradu Splitu kako bi postao zelena oaza. I dalje je u tijeku sadnja stabala. O svemu govori Siniša Gašparević. Dvanaesta zelena čistka u Žrnovnici koja je održana proteklog vikenda okupila je brojne aktivne građane i volonterske organizacije. Udruga Žrvanj zaslužena je za organizaciju kao i proteklih godina. Jedna od ključnih stavki što obuhvaća hvalevredna akcija čišćenja šetnice uz rijeku Žrnovnicu i okoliša je uključivanje djece. Mališani iz osnovnih škola kao i oni koji su došli uz pratnju roditelja uveličali su značaj same akcije. Odaziv je iz godine u godinu sve veći, a to nam je potvrdio organizator Rade Popadić, udruga Žrvanj. Ljudi nas zovu i pitaju šta mogu napraviti za tu akciju i to je znak da je ovo postala već, da je tradicija ušla među ljude u ovo mjesto. I ono što raduje, nije sad odaziv samo je Žrnovnici, imamo susjedna mjesta, ljude iz Postrane, iz Kamena, sa Šina, iz Splita, iz Kaštela, Solina, to znači da je se primilo i sinoć smo morali kuhati do ponoći, jedno 150 porcija ručka. Imam osjećaj da stvarno niko neće ostati gledan na ovoj akciji. Imamo osnovnu školu Šine, Kamen, osnovnu školu Žrnovnice, njihove nastavnice su tu. Djeca, ako slučajno mislite da su djeca ovdje samo radi sunca, marende i ručka, apsolutno ne. Malo prije sam bio kod grupe, dakle mali izvlači gumu koja je skoro pola njegove visine. Oni su se toliko dali u ovo sve da je to predivno gledati. Dakle, naša djeca, nije ono istina da će se samo zabiti u mobitel. Ja ovdje ne vidim trenutno nikoga koji je na mobitelu i nama je to uspjeh. Stanovnici koji su se nedavno doselili prvi puta sudjeluju u akciji i to sve s ciljem osvješćivanja svoje djece i čistog okoliša u kojem žive. Je prva akcija, nadam se da nije i posljednja. Pa evo, živim tu ima nekoliko godina u mjestu, nisam do sada imala priliku, a mislim da je ovo dobro svima i za ekološki da smo osviješteni i za zdravlje u prirodi da budemo, a šteta bi bila u prirodu lijepu da ne održavamo, jel tako? Pa mislim da je to jako važno od malih nogu, evo tu je sa mnom mlađi sin, ima 5 godina, pa neka dijete od malih nogu uči ono što treba naučiti i znati i biti ekološki osviješten, biti u prirodi, bolje nego ispred TV-a i ekrana, jel tako? Kod mene je trenutno tu vreća za miješani, otpad ima prilično toga, iako moram priznati da sam očekivala da će biti i puno više. Možda tamo put centra ili dole prema ušću ima više, ovaj dio je za sada prilično čist, uredan. Vidi se da se čisti redovito, otpada uvijek ima nažalost jer ima neodgovornih ljudi svugdje. Bura isto učini svoje pa donese sa otvorenih kanti i tako dalje, ali vidi se da se radi, da se održava. Je li vam ovo prva akcija? Je, zato jer nismo toliko dugo stanovnici Žrnovnice, pa ovo nam je prva, da. Otpada ima manje, no i dalje je ljudska nekultura, ili nazovimo to komod, prisutan. Stoga plastika kao najčešći otpad završava u okolišu. Prezadovoljan sam odazivom i baš je bitna taj faktor da se ugradi u djecu, u našu školu, taj ekološki moment i da ih u tom smislu odgajamo. I ovom prilikom se zahvaljujem udruzi Žrvanj na organizaciji ove čistke i šta već dugi niz godina čisti našu Žrnovnicu i djeluje u njoj. Mislim da se tu okupljaju se ljudi, piju i mislim nije u redu da se baca i nadam se da će se taj to svijest promijeniti i da se počne malo više držati do svoga mjesta, jer svojim vlastitim primjerom najviše možemo učiniti na tom planu. Svjedočimo kako su djeca se više okrenuta prema modernom dobu, bolje rečeno tehnologiji. U osnovnim školama sve više dolazi do izražaja ekologija i ekološka svijest. Brojne škole već imaju naziv ekoškole, a jedna od njih je i osnovna škola Žrnovnica. Odazvali smo se na ekoakciju čišćenje rijeke Žrnovnice kao i svake godine u sklopu organizacije zajedno sa udrugom Žrvanj. Odazvala su se i djeca, 5. i 6. razred. Imamo ekosmo škola, imamo i učeničku zadrugu, tako da smo ove godine aktivni i
Za sada onako čišćenje ide dobro i nema baš puno trenutno otpada. Pa evo, djeca su dosta aktivna i odazvali su se, pogotovo mali i drugi razred osnovne škole 5 i 6. Imamo par sedmaša i osmaša i djeca vole i teren, i izlazak vani i sve ekološke aktivnosti provode u skladu sa nama, u dogovoru. Stalno se provode neke ekoaktivnosti ili sadnja stabala ili sadnja biljaka ili lavandu, recimo, mi imamo u našem školskom vrtu, pakiramo je, imamo žrnovsku jabuku, od nje pravimo žrnovski jabučni ocat, to je baš autohtona vrsta koja pripada ovom podneblju. Djeca izrađuju i ekosapune. Od naših maslina, kojih imamo 55 otprilike, dobivamo svaku godinu maslinovo ulje. To maslinovo ulje koristimo za izradu i krema i sapuna. Tako da djeca su uključena i vole sudjelovati. Put prema ekološkoj svijesti nije lagan. Tek sada vidimo male rezultate. Udruga Žrven za cilj ima sačuvati zelene površine, stoga se protive izgradnji stanova na padinama Mosora. To je naša neminovnost, ili ćemo tako, ili ja bih rekao neće nas biti. Mi sutra možemo betonizirati cijelu Dalmaciju, od Dinare do Visa. Možemo sve betonizirati, sve ćemo pretvoriti u apartmane i šta će nam ostati. I vidite, i centar mista ima neko svoje zelenilo, ali po meni je puno bitnije da očuvamo i zelenila na padinama naših brda. Zato se mi u Žrvnju, osim što organiziramo ekološke akcije, protivimo izgradnji novih splitskih naselja na padinama Mosora. Molim vas, dragi političari, kanite se padina Mosora, imate toliko praznoga prostora na našem lipom splitskom poluotoku. Tu radimo nove stanove za nove ljude. Ja bih rekao, u odnosu na prvu, drugu i treću čistku, ovo je sad neusporedivo. Ali može biti da nije samo u pitanju ekološka svijest koja lagano raste, nego se radi o tome da se Postrana više uključila u čišćenje same Šetnice uz rijeku, to je njihov teritorij. Ovaj gornji dio rijeka je splitski teritorij. Prije u Žrnovnici zadnjih 10 godina nismo imali osobu koja je zadužena za čiste Žrnovnicu uopće. Sve je bilo na udrugama i na građanima. Sada ima čistačica dva puta tjedno. Je li to dovoljno? Naravno da nije. Ali u svakom slučaju odgovor na vaše pitanje, manje je otpada, osobito onoga krupnijega. Puno je onih mrvica, znači otvori se čokolada, sladoled, baci se oni papirić. Jako puno je čepova od piva, je li? Ljudi se liti lade, onda samo itnu iza sebe ili čak i cijelu bocu, ali sve u svemu moram, ako ćemo tražiti optimizam, svake godine 5% manje. Općina Postrana, grad Split, Čistoća Split, tvrtka, parkovi i nasade, te javna ustanova More i Krš doprinijeli su ovoj hvale vrijednoj ekološkoj akciji. Žrnovnica je zelena oaza Splita, ne želimo biti ni siva, niti smećem zatrpana oaza. Ostajemo zelena oaza, a to ćemo uspjeti samo ako njegujemo ekološku svijest, poručio je za kraj Rade Popadić. Čisto i bistro more, to je jedini cilj projekta Ronjenjem za čisto more. Akcija čišćenja podmorja Porta u Stobreću održana je proteklog vikenda. Ronilački klub veterana 4. gardijske brigade odazvao se na poziv mjesnog odbora Stobreć. Osim ronioca u akciji su sudjelovala i djeca. Predsjednik ronilačkog kluba ističe kako je otpada sve manje. Akcija je još u tijeku. Sudjeluje 15 naših ronioca. Mi smo samostalno obavljamo ovu vrstu aktivnosti zajedno sa institutom. Smeća je za sada, izvlači se pomalo, možete to kasnije vidjeti sami, ali akcija još traje, znači očekujemo još ne previše smeća, jer kao što je već gospodin Tutman prije kazao, sve manje i manje smeća. Šta je dobro? Šta je dobro? Mi kao klub aktivno smo sudjelovali za nje, znači od osnutka 2016. godine u biti, 17. počeli su aktivnosti malo jače, preko 68 ekoakcija kao klub smo sudjelovali. Što samostalni, što u sudjelovanju sa ostalim klubovima iz ovdje našeg ovoga bazena splitskoga. Gledajte, iduća, na primjer, veća akcija je gdje ćemo mi isto sudjelovati kao klub je u organizaciji ronilačkog kluba Mornar. Znači, krajem ovoga mjeseca, 27.10. Eto, mi pozivamo vas da opet dođete doli u ime njih. Nas to raduje, nas to veseli, mi to uživamo u tome, nije baš, nekome to ne odgovara, znate, vađeš meće, ali nama to uživa, mi to uživamo u tome zbog toga što mi ćemo roniti u ostalom u čišćem moru, pa zašto ne bi pomogli da to tako i bude. To je intencija,
to intencija naša, a i vaša kao medija, da prenosite ove slike i ove poruke koje mi šaljemo prema djeci. Čuvajte more, ne bacajte stvari u more. Pogotovo plastiku ne bacajte, ne može se to naglašava šta bi trebalo, šta ne. Znači, nemojte bacati ništa u more, ostavite more čišćim da nam služi i da uživamo u njom. Evo, kakav je odaziv mladih u ronilačkom klubu? Pa, kod nas je uvijek dobar odaziv u klubu, međutim ove godine smo malo bili poremećeni sa ovim izmještanjem našeg kluba, doli naše su prostorije bile na Žnjanu, pa smo sada gore dobili privremene prostorije na Plokitama, sad se pripremamo opet, tražimo opet neke nove prostorije ili tražimo svoje mjesto doli na samom Žnjanu, tako da ove godine nismo mogli držati recimo ovaj tečaj, nismo imali uvjete. Međutim, do godine imamo već nekih 20 novih sudjelika, potencijalnih kandidata koji su željni završiti ovaj tečaj. Znači, do godine ćemo najvjerojatnije opet raditi tečaj i opet krenuti po starom. Kako ste se pripremali za akciju, koju ste opremu koristili, što ste se koristili od opreme? Pa, mi radimo standardno, koristimo standardnu opremu, znači osim ronilačke opreme, boce, regulator i ovo sve drugo, to je sve naše, znači klupsko. Još imamo ovih vreća koje se ovaj sprema ovaj smeće, ne znam, još imate ove, koristimo na primjer sportsko ribolovno društvo, ovdje to moram isto spomenuti ovaj, u Stobreću, pa onda mi smo u biti došli na poziv mjesnog odbora Stobreć koji nama ovdje pomaže i logistički ovako organizira, ovo je sam odvod čistoće smeća i toga svega, znači koristimo naše resurse, ali uz blagoslov i uz suport znači, lokalne zajednice. Projektni partner Ronilačkog kluba je Institut za oceanografiju i ribarstvo iz Splita koji već godinama surađuje i sudjeluje u ekološkim akcijama. Splitsko-dalmatinska županija postala je centar turizma, a samim time povećan je kapacitet otpada. Međutim, ključna stavka je svijest pojedinca. Pa je, ovo je u kontinuitetu već treći projekt koji mi radimo zajedno sa udrugom veterana Ronilačkim klubom ili veterana 4. gardijske brigade. I nastavak je jedne dobre priče koja uključuje zaštitu okoliša i promoviranje ronilaštva ili kao jedne zdrave aktivnosti. Znači već je treća godina u kontinuitetu, mi već dugo surađujemo, znači aktivnosti se provode, promovira se ronjenje, zdravi okoliš, čišćenje, već svake godine sve manje i manje otpada na ovom području gdje se roni ima, što znači da se ipak kroz ove aktivnosti nekako djeluje na svijest ljudi, pa je taj otpad manje dospijeva u moru. Problem je ovdje na ovom području što se nalazi luka turističke namjene, tako da je velika frekvencija i prometa i turizma, ali ipak evo moram naglasiti da tog otpada ima manje, tako da smo uspjeli ako ništa drugo prodrijeti do ljudi, pa se i na taj način nekako ta količina otpada u moru nekako pomalo smanjuje. Pa recimo ja bi to preformulirao na jedan drukčiji način, znači nije... Ne radi se o turizmu i ne radi se, zapravo radi se o ljudima i njihovom ponašanju i odnosu prema prirodi. Mi smo turistička zemlja i velika količina prihoda koju mi imamo dobivamo kroz taj turizam. Turizam ima i dobru stranu, a ima ovu, kao što su rekli, malo strana koja nije toliko dobra. Znači, to je posljedica zapravo jednog velikog broja ljudi koji dolazi. Ogromna količina ljudi koja tu dođe su zapravo ljudi koji znaju cijeniti okoliš i znaju se odnositi prema tom okolišu. Međutim, vrlo često se zna dogoditi da eto, uslijed tih velikih aktivnosti povremeno taj otpad dospije. Ne možemo reći da ljudi namjerno bacaju to u more, ali dogodi se. Ali uvijek ima neko ko možda ne vodi računa, ali evo od kad se mi na institutu bavimo ovim aktivnostima i promoviramo ih, znači to je u zadnjih 10-15 godina, naročito od kad smo u suradnji sa udrugom veterana, eto možemo reći da je nekako to prodrlo do svijesti ljudi, da ljudi više vode računa o okolišu, znaju o čemu se radi, znaju što predstavlja opasnost za okoliš, a isto tako moram naglasiti da ukoliko se mi na ovaj način odgovorno i odnosimo prema okolišu, na taj način će se i turisti koji kad nas vide ali da poštujemo, cijenimo taj okoliš, oni će isto to znati uvažiti, na taj način će i oni preuzeti to ponašanje i isto tako će se odnositi prema njemu. Na mladima svijet ostaje. I sama ta izreka govori mnogo toga kada očuvanje okoliša u pitanju. Djeca su imitatori. Djelovanjem jedino možemo ispravno pokazati što je odgovorno ponašanje. Zato nas i veseli činjenica da su i oni sudionici ekoloških akcija. Plastika nam je i dalje gorući problem, ne samo na kopnu, već i u moru. Naravno, kao što sam rekao, djeca su naše najveće blago i učeći djecu zapravo tim nekakvim plemenitim vrlinama nastavljamo svoj odnos prema okolišu, znači okoliš treba štititi.
djeca će usvajajući naše dobre navike isto tako se na taj način odnositi prema okolišu, te eto na taj način ćemo prenijeti te neke dobre osobine na njih i nadam se da će se oni malo bolje i obzirnije odnositi prema okolišu nego što smo to mi radili. Kroz ove projekte i naravno ove hvale vredne akcije, jeste li primijetili da je možda glomazni otpad problem ili pak to plastika? Kojeg otpada mi u podmorju imamo najviše? Pa evo rekao bih da tog glomaznog otpada ima sve manje i manje. Znači te neke navike odbacivanja tog velikog otpada u more su negdje daleko iza nas. Najviše ima plastike iz jednostavnog razloga jer je plastika sve prisutni proizvod. To je proizvod kojega najviše koristimo. A zapravo odnos kakav s tim otpadom imamo na kopnu se on kasnije prenosi u situaciju na moru. Znači plastika je najzastupljenija u moru, uglavnom zato što je najviše se upotreblja, ali je relativno jednostavna za koristit, lagana je i onda se dosta otpuhivanjem u more, vjetrom otpuhivanjem dospijeva u more, evo ne se možete pogledati ovdje, su već kontejneri ti zatrpani, sad nažalost ako zapuše nekakav vjetar, dosta tih vreća i vrećica se otpuše u more. Tako da recimo iz profesionalnog iskustva najviše u moru imamo plastičnih boca, najlonskih vrećica, onda ovih raznih folija koje služe za zamatanje, naročito onih velikih folija koje služe za zamatanje velikih onih paketa u distributivnim centrima. To je zato što je to vrlo lagan je materijal i kažem vjetar ga može otpuhati od more. A plastične boce, isto tako imamo i stakleni boca, uglavnom dođe kao posljedica nautičkog turizma, kada turisti koriste se s time, isto vjetar otpuše u more ili slučajno dospije u more, a plastika je lagana i morske struje mogu otpremiti na velike udaljenosti. Velik problem plastike je što se najčešće i na kraju krajeva nađe u probavnom traktu morskih životinja, kojima se i mi hranimo, a naravno logičan slijed je kako ta ista navedena plastika završi i u našem organizmu. Pa vrlo često završi u probavnom traktu raznih organizama, ne samo velikih, nego su istraživanja pokazala i onih manjih. Naime, plastika, kada dugo boravi u moru, onda se ona mrvi na sitne komade pod utjecajem sunca, temperature i slanosti. I ti sitni komadići manji od 5 mm se nazivaju mikroplastika. I ta mikroplastika stvara dodatan problem. Obzirom da oni manji organizmi to mogu zamijeniti za hranu i progutati. Problem je kad mikroplastika dospije u probavni trakt, ona inače može ispuštati i one materijale, odnosno one kemikalije od kojih je ona izgrađena, ali isto tako su istraživanja pokazala da takva mikroplastika može na sebe, tako da kažem, navući, kao neka spužva na sebe, količine teških metala, virusa, bakterija u količinama i 1000 puta većim nego što su one inače prisutne u moru. Tako da možete zamisliti, ta jedna mala čestica na sebi ima recimo 1000 puta veću koncentraciju kadmija ili olova ili drugih teških metala koji su vrlo problematični kada dospiju u jedan organizam, što se može dogoditi kada duže vremena ta plastika ostane. Inače, recimo, ukoliko plastika dospije u mikroplastika ili plastika krupnja u ribe, ona se vrlo jednostavno može odstraniti iz tog ribljeg organizma tako što se jednostavno očisti njena utroba i uglavnom je problem riješen. Međutim, neka su istraživanja pokazala da iza ta mikroplastika ulazi u tkiva, gdje onda može stvarati nekakav problem, ali to je već jedna druga tema i tema za jedna konzistentnija istraživanja koja mogu pokazati neke rezultate, ali u svakom slučaju činjenica je da mikroplastika prisutna u moru, da stvara potencijalan problem i da trebamo na njoj više raditi. Ali isto tako ona nije prisutna ni u moru, ima je u zraku, svugdje. Važno je naglasiti kako se svi živi organizmi koji su u slučajnim okolnostima izvučeni iz svog staništa vraćaju nazad u more. O klimatskim promjenama svjedočimo već dugi niz godina i o samoj važnosti stabala na području grada Splita, koliko su nam važni kao zelene oaze, kao kisik i kao naravno zaštita od sunca. U gradu Splitu protekle godine se sadilo, bilo je tu brojnih lokacija i nastavilo se i ove godine. O svemu će nam govoriti Siniša Gašparević, direktor parkova i nasada Split. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan, hvala. Evo, sadilo više područja u gradu Splitu, gdje točno i koje vrste stabala?
Do sada smo posadili otprilike oko nekih 400-500 stabala i ostalo nam još 250 stabala iz dva natječaja grada Splita koja su sufinancirana od Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Sadili smo na lokvama, grmlje, stabla na Splitu 3, sirobuji, pujankama, mertojaku i još nekim drugim kvartovima. Ali ovo su bili oni glavni. Posadili smo 13.000 grmova i negdje 750 stabala. Odradit ćemo 10 špina i 20 klupa. I od stabala smo sadili japanske trešnje, naše ove pelegrinke, pinjole, jasene i sad čekamo još da nam dođu cedrovi pa ćemo njih posaditi i lipe. One se malo kasnije sade. Ono što svjedočimo je kako se Split sve više okreće zelenim površinama, pa tako i putem projekta za zeleni Split. Što smo tu sadili i gdje? Parkovi su pokrenuli projekt za zelenimo Split gdje građani i firme mogu donirati iznos. U godinu dana smo skupili 50.000 eura, zatim što je najveća bila donacija sad od Coca-Cola od 30.000 eura i mi smo na račun tih donacija posadili negdje oko 200 stabala ove godine u gradu. Od toga smo sadili murvi oko pomorske škole, industrijske uz ulicu Hrvatske mornarice. Također smo sadili vrtićima, osnovnim školama i značajnija sadnja je bila u Lovrinačkoj ulici ispred Lovrinca. Tamo smo posadili gorke, naranče i čempres. Da, zapravo ovo je sve podijeljeno u nekakve faze. Prva i druga bila je protekle godine, treća, četvrta ove godine, a slijedi nam naravno peta i šesta. Tako je, peta i šesta sljedeće godine. Ova sadnja nestaje u ovoj godini. Imamo osigurano već i sadnju za sljedeću godinu. Opet će biti 13.000 grmova, opet će biti oko nekih 850 stabala, još plus donacije. To ćemo opet ćemo premašiti cilj od 1000 stabala. Opet radimo 10 dodatnih špini i klupe, tako da obogaćujemo taj naš zelenu infrastrukturu. I od lokacija će biti fokus na Stobreć, na oni prilaze do taj istočni prilaze gradu. Po središnjoj trakci će se saditi oleandri, na brdima ćemo saditi i tako. Mislim, ima puno kvartova je zastupljeno. Da, ono što možemo svjedočiti da kako su se prošle godine sadila stabla, međutim kakav je ishod? Prati li to netko kojom brzinom oni rastu, je li im paše naša klima i ove promjene sve kojima svjedočimo? Pa stablima sigurno odgovara ova naša klima, pogotovo ova godina je bila idealna za zelenilo. Zime su sve kraće, tako da je ta hibernacija stabala sve kraća i onda oni imaju više prostora za rast. I sad to možda može negativno utjecati tako što će, ajmo reći, stabla prebrzo izrasti. Pitanje je može li korijenski sustav jednakom brzinom pratiti. A inače, stabla su nam izuzetno bitna jer oni preuzimaju na sebe onečišćenje i što mi više imamo zelenila i stabala, to ćemo, ajmo reći, manje morati ići kod doktora. Poštovani gledatelji, pratili ste još jednu emisiju Ekoforma. Do sljedećeg puta želim vam lijep pozdrav!